Veliki jubilej. 50 godina proglašenja prvoga hrvatskog kanoniziranog sveca, svetog Nikole Tavelića. Slavimo u Šibeniku. U nedjelju, 21. lipnja. Procesija i sveta misa na trgu pored svećeva svetišta u Šibeniku počinje u 10 sati. Svetu misu predslavi Monsignor Giorgio Lingua, apostolski nunci u Republici Hrvatskoj. Sveti Nikola Taveliću, moli za hrvatski narod.